Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem videu govorimo o jednoj važnoj željezničkoj investiciji u istočnoj Hrvatskoj, o obnovi pruge između Osijeka i Koške. Ova dionica možda nije među najpoznatijima u Hrvatskoj, ali njezina modernizacija mogla bi imati značajan utjecaj na putnički i teretni promet, razvoj gospodarstva te kvalitetu života stanovnika Slavonije. Ako vas zanimaju željeznice, infrastruktura i razvoj Hrvatske, svakako ostanite do kraja videa. Pruga Osijek-Koška dio je regionalne željezničke pruge R202 od Varaždina do Dalja, duga 250 km. Ova pruga spaja Osijek i istočnu Slavoniju sa zapadnom Slavonijom, Podravinom i glavnim gradom Zagrebom. Godinama se suočavala s problemima karakterističnima za velik dio hrvatske željezničke infrastrukture, zastarjeli kolosijek, ograničene brzine vožnje i povećani troškovi održavanja. Zbog dotrajalosti infrastrukture vlakovi su na pojedinim dionicama morali voziti znatno sporije od projektiranih brzina, što je produžavalo vrijeme putovanja i smanjivalo konkurentnost željeznice u odnosu na cestovni prijevoz. Upravo zato obnova ove pruge predstavlja važan korak prema modernijoj i pouzdanijoj željezničkoj mreži. Vrijednost ovih radova iznosi 25 milijuna eura. Obnovit će se ukupno 32 km pruge. Obnova je podijeljena u 3 poddionice. Dionica od Osijeka do Josipovca je završena, dionica Josipovac-Bizovac bit će gotova do kraja srpnja, a najveća dionica od Bizovca do Koške bit će gotova do 30. lipnja iduće godine. Na pojedinim dionicama vlak je vozio od 40 do 60 km na sat. Nakon obnove najveća dopuštena brzina biti će 100 km na sat. Obnova pruge donosi povećanje sigurnosti i pouzdanosti željezničkog prometa. Omogućit će ukidanje ili smanjenje postojećih ograničenja brzine, što znači kraće vrijeme putovanja i redovitiji vozni red. Za putnike to znači manje kašnjenja i ugodnije putovanje. Za teretni promet prednosti su možda još veće. Slavonija je jedno od najvažnijih poljoprivrednih područja Hrvatske, a kvalitetna željeznička infrastruktura omogućava učinkovitiji prijevoz žitarica, drvne industrije i ostalih proizvoda prema domaćim i međunarodnim tržištima. Time željeznica postaje konkurentnija cestovnom prometu, što dugoročno može smanjiti prometno opterećenje cesta i emisije štetnih plinova. Osijek posljednjih godina prolazi kroz niz infrastrukturnih ulaganja. Uz obnovu cesta, razvoj tramvajske mreže i druge prometne projekte, modernizacija željezničke infrastrukture predstavlja još jedan važan element razvoja grada. Kvalitetnije željezničke veze omogućuju lakše svakodnevno putovanje učenika, studenata i zaposlenika, ali i stvaraju bolje uvjete za gospodarski razvoj cijele regije. Za manje sredine između Osijeka i Koške željeznica često predstavlja važnu prometnu poveznicu, posebno za stanovnike koji nemaju vlastiti automobil. Naravno, ovako veliki infrastrukturni projekti ne prolaze bez privremenih poteškoća. Tijekom izvođenja radova moguće su obustave željezničkog prometa na pojedinim dionicama, zamjenski autobusni prijevoz te privremene izmjene voznog reda. To može izazvati određene neugodnosti putnicima, ali riječ je o privremenim mjerama koje su nužne kako bi se radovi mogli kvalitetno i sigurno izvesti. Iskustva pokazuju da se dugoročne koristi ovakvih projekata višestruko isplate. Obnova pruge Osijek-Koška nije izoliran projekt. Posljednjih godina ulažu se značajna sredstva u obnovu brojnih željezničkih pravaca diljem Hrvatske. Cilj je povećati sigurnost, brzinu i pouzdanost željezničkog prijevoza te uskladiti hrvatsku željezničku mrežu s europskim standardima. Iako modernizacija traje dulje nego što bi mnogi željeli, svaki obnovljeni kilometar predstavlja korak prema kvalitetnijem i održivijem prometnom sustavu. Naravno, ostaje vidjeti hoće li projekt biti dovršen u planiranim rokovima i hoće li ispuniti sva očekivanja. No jedno je sigurno, ulaganje u željeznicu jedno je od ulaganja koje dugoročno koristi cijeloj zajednici. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, pretplatite se na kanal i uključite zvonce kako ne biste propustili nove videe o željeznicama, prometnoj infrastrukturi i velikim projektima. Hvala na gledanju i do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!